Dobar dan, poštovani gledatelji. Na početku smo još jedne godine. Još jednom nakon izbora, preplavljeni nadom u bolje sutra. Imaju li pravo na bolje sutra i oni koji od prvog do prvog preživljavaju od pošteno zarađene mirovine? Da kako da imaju. No tko će i kada odgovarati zato što preživljavaju, a ne žive? Od oko 1.200.000 umirovljenika, pola ih prima mirovine manje od 2.000 kuna. Izostavljeni su iz izbornih kampanja, a u pregovorima se spominju u kontekstu rezanja i troškova. Teško se umirovljenici prisjećaju posljednjeg povećanja mirovine. Kada vam je zadnji put povećana mirovina? Mislim da je nešto u toku godine bilo nešto vrlo malo, ali je bilo. Pa i to veseli, jel? Mislim, to je lijepo uvijek kad je nešto se dobije. Nije bilo puno, ali lijepo. Pa prije možda 10 godina. Koliko je tada bila povećana? Pa 100-150 kuna. Nije mi uopće povećavanje. Baš ono nikada? Ništa, već ima 5 godina. Mi smo u penziji koliko već dugo, ali ništa nije povećano. Ne. A kada mi je zadnji put povećavana mirovina? Oni ne pamtim. Godinama već nije. Ni kune? Ni kune. Pa Ne znam. Mislim da možda kunu dve. 0,3%, ono. Sad pred 2 mjeseca ili koliko. I koliko je to u kunama iznosilo? 42 kune. Zapravo ne 24 kune. Pritisnuti godinama i naviknuti na nizak životni standard, umirovljenici su se prestali i žaliti. Nema smisla, kažu. Tek ironija na vlastiti račun. I kako živite od mirovine? Super. Super živim, super. Evo, gledam što je jeftinije i tako. Ima niskih mirovina od kojih se ne može živjeti, a ima mirovina pristojnih od kojih se relativno može živjeti. Možete li vi živjeti od svoje mirovine? Pa mogu. Mirovine. Kako živim? Evo vidite kako. Teško, ali ide. Očekujete li nešto sad možda od nove plana? Ne očekujem ništa. Samo da dobim i to. Ja sam već starija, išla sam u mirovinu dok su mirovine bile donekle dobre. Ovo sad više nije ništa. Sad slabo žive. Za kupovanje i za ovaj život, tim da penzionerima nije baš bajno. Nekima je ko ima, ovi malima to bi trebalo malo podići kao u koliko bude. Teško, ali mi penzioneri najprije platimo račune, onda šta nam ostane. Ali ne mogu reći, sin i snaha mi pomogli, inače ne bi izašlo. Ali imam puni radni staž, 35 godina i 4 dana. Teško onom koji je u mirovini. Taj je u velikoj gubovini. I dok bi nam umirovljenje svima trebalo biti neki period koji jedva čekamo, u kojem ćemo se odmoriti i u kojem ćemo raditi možda neke stvari za koje nismo imali vremena dok smo radili i bili u radnom odnosu, nekako nam se čini da ljudi danas sa sve većim strahom u mirovinu odlaze upravo zbog činjenice da ne znaju kako će i od čega živjeti, odnosno preživjeti. Ove najnovije promjene koje nam se događaju nekako kao da donose nekakvu nadu svima nama, ali nekako mi se to nije učinilo da donose i umirovljenicima, jer u svakodnevnom kontaktu s njima nadu kao da su i izgubili. I upravo ćemo danas o tome može li im se ta nada povratiti i razgovarati u trećoj dobi. S nama je gospođa Jasna Petrović, predsjednica Sindikata umirovljenika Hrvatske. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala. I s nama je jedno od novih lica u Hrvatskom saboru koje ćemo, nadamo se, gledati ako ne dođe opet do nekih prevrata, gospodin Milivoj Špika, predsjednik stranke Blok umirovljenici zajedno. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo ga, gospođo Petrović, počnimo odmah sa peticijom koju ste pokrenuli još 29. listopada prošle godine, borba protiv siromaštva starijih osoba. Je li završena, koliki je bio plan prikupiti potpisa i koliko je do sad prikupljeno? Pa evo, prvo da spomenem ove vaše sugovornike koje ste pitali kako doživljavaju svoj vlastiti status i svoje mirovine. I ne znam da li ste osjetili s izuzetkom jedne osobe koja je sama rekla da ima dobru mirovinu, dovoljnu za preživljavanje. Svi drugi su naprosto razočarani, izgubljeni, u depresiji, u letargiji, ne nadaju se ničem.
Pa upravo to iskustvo i naše iskustvo tijekom prikupljanja potpisa na peticiji Glasam protiv siromaštva starih osoba koju je pokrenuo Sindikat umirovljenika Hrvatske. Zbog čega? Zbog toga što je siromaštvo tema o kojoj se itekako šutilo u Hrvatskoj, a pogotovo siromaštvo starih. Kao da je njima presuđeno, pa bi trebali naprosto šutjeti i povući se na neku planinu ko staroslavenska plemena i tamo lapotirati, drugim riječima ostati do smrti, da više ne čine teret koji čine svojoj domovini. Ovo je malo ironije, ali ne i kako to doista percipiraju starije osobe. A ja moram spomenuti da ih je oko 20% među glasačima. I fenomenalno je u kojoj mjeri oni imaju taj smoćni mehanizam da izaberu recimo kolegu iz domoljubne koalicije, iz njihove stranke BUZ, a da ne vjeruje da je išta moguće promijeniti. Krenuli smo upravo s ciljem da bi osvijestili kako u javnosti, a tako i među samim umirovljenicima, taj fenomen siromaštva starih osoba, koji je danas takav da svaka treća starija osoba 65. godine je siromašna. 55% umirovljenika u Hrvatskoj prima mirovine manje od 2000. I jednostavno smo sjeli razmislili koji su to prvi zahtjevi, prve mjere koje bi trebalo poduzeti da bi se moglo pokrenuti prevenciju prije svega, a i zaustaviti taj strašni i brzi rast siromaštva starih. I ta peticija u prvotnom planu imala samo za cilj 10.000 potpisa. Tek jedna simbolika, zato što mi nemamo novce, niti nam gradovi bi davali besplatne štandove, kao što čine nekim drugim opcijama. Pa smo sami plaćali samo u 3 županije, a inače smo provodili u 13 ukupno županija direktnim organiziranjem potpisa, a ostalo smo online preko SUHR, dakle to je još uvijek moguće online potpisati. Ponosna sam što mogu reći da smo uspjeli motivirati te ljude koji se srame siromaštva, koji smatraju da su krivi za siromaštvo, koji su naprosto zašutili. Kroz taj potpis je progovorila ta Hrvatska koja šuti. To je Hrvatska siromašnih. Prikupili smo 25.000 potpisa i to od nakon izbora, tada smo djelatno krenuli, do evo, kraja godine. Je li to puno? Ja mislim da je to jako puno za jedno razdoblje u kojem je toliko nesigurnosti, postizborno razdoblje u kojem nije se znalo koja će biti vlada, ali će, ba ne znamo ni sada, kao što kažete, još, da. Ali se nadamo da će to ubrzati se. I bitno je i da smo i u tom razdoblju uspjeli dobiti i neke podrške. Jeste li možda već razmišljali o tome kome poslati te potpise ili čekate? To smo unaprijed imali odluku, jasno. Kada smo donijeli odluku na 13. našoj skupštini da krećemo sa ovom peticijom i kada smo u sklopu toga i razgovarali i sa BUZ-om gospodina Špike i sa HSU-om gospodina Hrelje, sa strankom umirovljenika gospodina Lazara Grujića, jer smo htjeli, naravno i sa forumom seniora SDP-a, mi smo pokušali sve lijeve i desne opcije, ali ne na način Mosta, mi se ne borimo za vlast, nego pokušali za pokušali ste ih sve okupiti, dati im do znanja koji su sve vaši pokušali problemi. Pokušali smo lobirati, uvjeriti ih da je to u predizbornoj kampanji premalo spominjano i da moramo se svi zajedno pokušati i u kampanji potruditi. I nakon kampanje usudila nakon bih kampanje. Se to reći. Moram reći što me iznenađuje, ali evo, samo je BUZ na svoju stranicu stavio javnu podršku našoj peticiji. I mi vjerujemo da ćemo novoj vladi, neovisno da li će to u konačnici biti ta vaša vlada domoljubne koalicije ili će biti neka treća, četvrta, mi se samo nadamo da ćemo što prije moći te naše zahtjeve i prijedloge mjera
nekome predati, a još bitnije da će taj neko moć početi djelovati u skladu s njima. Evo ga, sad ćemo tu na trenutak stati. Rekli ste da je BUZ na svojim stranicama objavio tu peticiju. Znači li to da ste vi, gospodine Špika, i potpisali? Naravno. Jako lijepo i pohvalno. Evo ga, kažem, do sada smo u gostima uvijek imali stranku koja je bila parlamentarna i koja je mogla utjecati na donošenje odluka vezano, sve ono što je bilo vezano uz umirovljenike i starije osobe. Koji je prvi potez BUZ-a i koji je prvi zahtjev koji ćete staviti na stol novoj vladi, tko god da ju formira, a što se tiče problema starih osoba? Meni će biti drago da sa argumentima možemo raspravljati i u najvišem predstavničkom tijelu, dakle Hrvatskom saboru, i budite uvjereni da će se predstavnici BUZ-a itekako čuti, biti glasni, za razliku od naših dosadašnjih kolega Hrvatske stranke umirovljenika. Dobro, nećemo ići u nikakve političke prepirke, zato što ovdje druge strane nema. Idemo samo s onim konkretnim stvarima. Što je prvo s čim idete na stol novoj vladi? Prvo ćemo vidjeti tko će sačinjavati tu vladu i tko će biti ministar, da li zajedničkog ovog ministarstva spojenog ili će to biti ponovo ministarstvo rada i mirovinskog sustava. Dakle, ono što će biti, to je sjesti za stol i da vidimo što se u okviru onih svih želja i onoga što smo stavili u naš program može realizirati. Počev od minimalne mirovine, od najmanje mirovine, pa do drugog stupa i svih ostalih stvari koje smo mi iznosili. Da bismo mogli iznalaziti ta rješenja, nama su prvenstveno bitna nam jedna stvar, a to je da vidimo kakav je to gospodarski program i da vidimo kakav će on imati efekte na rast BDP-a. Ukoliko mi nemamo neki gospodarski razvojni program koji neće utjecati na rast BDP-a, onda je iluzorno pričati o bilo kakvim poboljšanjima statusa ili umirovljenika ili socijalnih kategorija na taj način. Ono što možemo svakako ići, to je unutar cijelog mehanizma funkcioniranja i mirovinskog sustava i ovamo socijali, to je da vidimo koliko jesu još koliko postoje unutarnje rezerve, pa da unutar toga možemo neke stvari riješiti, odnosno da izbalansiramo određene nepravilnosti, da kažem, i nepravde koje se u ovom trenutku događaju. Ali kažem, trebamo pričekati, vidjeti tko će biti sugovornik, možda ja budem sugovornik, nikad se ne zna. Dakle, tek u tom trenutku ćemo zajedno i sa kolegama iz Sindikata umirovljenika Hrvatske i sa svim ostalima kojih evo i ovaj puta pozivam da nas se pridruži, jer nema naših, vaših ili njihovih umirovljenika. Umirovljenici u Republici Hrvatskoj su jedna jedinstvena kategorija i svi zajedno se moraju boriti za svoja prava. Blok umirovljenici zajedno i svima stoji na raspolaganju i uvjeren sam da ćemo svi zajedno moći polučiti određeni rezultat. Ne na način da ćemo mi naše koalicijske partnere ucjenjivati sa nekim iracionalnim zahtjevima, nego doista unutar toga ne tražiti od njih da oni riješe određeni problem, već nuditi rješenja i pomoći im da zajedno dođemo do rješenja, ili najkraće, spremni smo preuzeti punu odgovornost za budućnost umirovljenika u Republici Hrvatskoj. Možete li nam možda evo ekskluzivno reći, obzirom da se u javnosti već vrti niz imena za ministre obrane, pravosuđa, financija i tako dalje, tko se bori za resor socijale u kojeg, nažalost, veliki dio umirovljenika danas spada punom nepravdom, jer bi oni trebali svi biti u sustavu ovog ministarstva za mirovinski sustav. Da ste mi ovo pitanje postavili danas, ali u 18 sati na večer, ja bih vam rekao koja se imena vrte, obzirom da tek imamo za sat vremena prvi razgovor unutar naše domoljubne koalicije, a u 14.30 sa Mostom, onda ćemo tek tada otvoriti ta imena i počeći se pričati o imenima. Vjerujte, do sada se nije pričalo, nije se između nas pričalo o imenima, a to što su pojedini mediji nudili određene imena, to su spinovi, to su PR. A isto tako nije bilo niti nikakve priče o reformi sustava socijalne skrbi, on vapi za reformu. Upravo zato što nema nikakvog sustava koji bi skrbio o starijim osobama. O svim mogućim reformama se pričalo. Jeste li možda novom mandataru, jeste li uopće imali priliku baciti mu bubu u uho vezano za te resore? Ne, osim nuđenja našeg programa unutar domoljubne koalicije sa budućim mandatarom nismo imali prilike sjesti na ovu temu iz jednog prostog razloga. Pazite, prije svakih izbora, posebno parlamentarnih izbora, umirovljenici su umirali. Svi se pozivaju na njih, svi nešto nude, svi nešto govore, a svjedoci ste da onoga trenutka kad se zatvore birališta do formiranja vlade više umirovljenike niko ne spominje. Pa nisu im puno nešto ni u predizbornoj kampanji nudili, je li tako? Upravo bih to rekla. Ovaj put kao da su računali da su već polumrtvi od siromaštva i bijede, barem većina njih, jer svaki treći ako je gladan,
ako već percipira glad, onda doista to nije poželjna udavača izgleda. Međutim, budimo krajnje otvoreni. Što je HDZ, što je Domoljubna koalicija ponudila umirovljenicima, što je predvidjela? Postala jedna općenita izjava da će umirovljenici trebati imati veće mirovine jer imaju sada preniske. Drugo, jedna općenita izjava da će trebati popraviti način usklađivanja mirovina i da bi to bilo samo prema plaćama. Ja sad govorim iz programa HDZ-a, što sam zapamtila. I to bi bilo otprilike sve. Vi ste također spominjali drugi stup i možemo spomenuti realnost da dakle, Hrvatska raste je također predložila socijalnu mirovinu da bi ju konačno uvela, koja se već predlaže od 2002. od Račanove vlade, kasnije zakon napisan za vrijeme Kosorice. Dakle, sve vlade su to preuzimale. Ta socijalna mirovina se predlaže i od strane HDZ-a kao nacionalna mirovina. To se predlaže, brat, brat ima 20 godina. Evo, to je sada, to je 13 godina. Međutim, treba reći nešto drugo. Kad ljudi sami znaju da su primili jednog Medeka, da su primili samo 5 kuna za usklađivanje mirovine u zadnje 2 godine, pa evo ja ću ih sad razočarati da će toliko otprilike primiti i sada završno za ovu cijelu godinu kad ide usklađivanje, dakle neće biti ništa bolje. Doista izgube povjerenje u išta da je moguće promijeniti. Nekako mi se čini kao da su već odavno stariji ljudi izgubili povjerenje. Evo, možemo vidjeti sad negdje na ekranu da nam se pokaže isto tako i što su umirovljenici koji su vama davali potpise, a čuli smo ih na kraju krajeva i u našoj uvodnoj priči, kažu evo, trenutačno stanje izračuna isplata mirovina je katastrofalno. S ovakvim mirovinskim sustavom umirovljenici nemaju što tražiti u Europskoj uniji osim smrti od gladi. To su umirovljenici rekli vama dajući vam potpis za ovoga, za vašu peticiju. Potpisala sam zato jer je sramotno da penzići žive od 2000 kuna i manje. Od toga plaćaju režije, hranu, lijekove. Je li to uopće moguće? Naravno da nije moguće. I evo, još jedno kaže, zato jer za 32 godine rada imam penziju 1500 kuna. Žalosno i jadno. Kako preživjeti? Pitala bih ove u Saboru. To su pitanja s kojima ćete se vi suočavati, s kojima će suočavati Domoljubna koalicija i sa još nizom problema s kojima je ova zemlja suočena. I upravo govorimo o tome, znači ti se ljudi mogu nadati povećanju mirovine od 5 kuna. To, nažalost, ne rješava ništa. Prošla vlada je rekla osnovano je Nacionalno vijeće za umirovljenike i starije osobe. Nijedna odluka se neće donijeti vezana za život starijih osoba, a da neće proći to Nacionalno vijeće. Hoćete li inzistirati vi iz bloka Umirovljenici zajedno na tom Nacionalnom vijeću da doista, ako treba i kažete ne podržavamo više ovu koaliciju, ne podržavamo više ovu vladu, izlazimo iz ove i ovakve koalicije ukoliko se nešto drastično ne promijeni po pitanju standarda i života starijih ljudi? Redom. Blok Umirovljenici zajedno je osnivač Nacionalnog vijeća za umirovljenike starije osobe prije 6 godina. Mi smo ga pokrenuli i nakon izbora 2011. je BUZ eliminiran iz tog Nacionalnog vijeća, a bilo je dato obećanje da se nijedna odluka i da nijedan zakonski propis koji se tiče budućnosti života, standarda umirovljenika ili socijalnih prava neće ići ukoliko Nacionalno vijeće za umirovljenike starije osobe ne da zeleno svjetlo. Međutim, događalo se da Nacionalno vijeće priča jedno, a da ministar ili ministarstvo radi nešto drugo. Ono što se mi budemo dogovorili u okviru mogućeg unutar Domoljubne koalicije da se može napraviti, a to je svakako bijeg iz ove zone siromaštva, i nisu samo umirovljenici u zoni siromaštva, imamo to dosta i radnika. Čekamo kad će i dio radnika početi potpisivati istu peticiju, su praktično... Pa potpisuju više to i radnici, je li tako? Može potpisati tko god hoće. Tako, to je ja sam dao riječi, budite sigurni da ću sada toga držati. Ukoliko bi se dogodilo da mi kao predstavnici umirovljenika sa vladom dogovorimo jedno, a da vlada i naši koalicijski partneri rade nešto suprotno, onda Milivoj Špika i Blok umirovljenici zajedno neće ni minutu dalje biti u toj koaliciji. U to se možete kladiti, nećemo biti unutra. Nama nije stalo po svaku cijenu da mi budemo dio neke izvršne vlasti ili nečega, ukoliko to neće biti u funkciji onih i onoga što predstavljamo.
Ne da nam je to želja, zato smo mi cijelo vrijeme pozvali, zato smo se praktično i udružili i sa sindikatom i sa svima ostalima da nam pomogu u onom stručnom suportu. Kod njih ima dosta ljudi koji su izuzetno kvalificirani u pojedinim područjima i nama da pače je vrlo poželjno da i njih uključimo sve to skupa. Ali opet ponavljam, rekao sam, nećemo ići sa određenim zahtjevima koji su iracionalni, koji praktično nisu realni, koji se ne mogu realizirati, već ono što se može realizirati. Jedna od tih stvari je i odgovor na niz pitanja. Gdje završavaju, tko upravlja, koliko košta upravljanje onim novcima, dakle to je 5 do 6 milijardi svake godine, koji se izdvajaju u drugi stup. Što je s tim novcima? Jer to je pitanje koje je jako važno i sindikatu umirovljenika i sindikatu umirovljenika. Jer mi zbog tih 5-6 milijardi koji ide u drugi stup, a u kojima ne znamo ništa, se svake godine zadužujemo za tih 5-6 plus još nešto milijardi sa velikim kamatama, a da ne znamo zašto. Ima li možda kakvih indicija da bi Blok umirovljenici zajedno mogao preuzeti neki resor koji bi u izvršnoj vlasti mogao i trebao biti važan za donošenje odluka koje su bitne za umirovljenike? Mi smo apsolutno spremni. Lijepo je to začuti. To je divno začuti nakon prethodne kombinatorike gdje bi radije predstavnici umirovljenika preuzeli Ministarstvo obrane nego Ministarstvo mirovinskog sustava. Dopustite nešto. Zbunjuje jedino, da, lijepo je čuti i takva razmišljanja, vrlo realna, otvarate temu koja je u zemlji u kojoj su dijelom na vlasti financijske institucije, otvarate temu koja nije poželjna. Utoliko više što vidimo da sada se vrti kao jedan od mogućih predlagača za ministra financija, koji će biti odmah protiv tog vašeg i našeg prijedloga. Neću spomenuti ime, ali ću reći da je čovjek upravo predsjednik jednog bankarskog, takvog mirovinskog obveznog fonda. I ne bi se ipak složila da nije moguće napraviti i više prije nego što takozvane ekonomske se kockice poslože. Može se. Može se uvesti minimalna mirovina koje mi nemamo. Minimalna mirovina danas iznosi za 15 godina staža 885 kuna. A koliko iznosi socijalna pomoć za osobu stariju od 65 godina koja nema ni danas staž? 920 kuna. Dakle, mi više cijenimo nerad od rada. To su neke stvari koje se moraju drugačije poslagati. Isto tako tražimo da minimalna mirovina bude automatski poravnavana prema... Jeste li vi, gospođo Petrović, možda naveli doslovno taksativno nekakve probleme i zahtjeve koje ćete predati BUZ-u i reći evo ga, idite s ovim jedno po jedno pa ćete vidjeti što i koliko možete riješiti. Mi smo, BUZ-u već predali to. Pa, i kao i svim našim sugovornicima u oči izbora, kada smo lobirali i zagovarali naše inicijative koje se mogu ostvariti pa odmah upravo, i sada. Evo, kažem, da sad ne idemo samo na pitanje, ne znam, socijalne mirovine, nacionalnog vijeća. Isto tako, tu je veliko pitanje, doista veliko pitanje ljudi koji su odradili 40 i više godina staža, otišli su po starom zakonu u mirovinu i sada imaju penalizacije mirovina preko 10%, oko 90%. Jel, to je nekim ljudima rata struje, što je jako puno. Koliko god se nekome to čini malo. Da ne kažemo problemi koje sad imamo već godinu i pol dana sa umirovljenicima koji su dio mirovine primali preko Royal mirovinskog osiguranja i tako dalje. Jel? Tako da to su evo sve neki problemi koji postoje, koji su tu. Pitanje obiteljskih mirovina. Zašto kod nas kad umre jedan bračni partner se ne može naslijediti jedan dio mirovine? Znamo da je situacija financijska katastrofalna, ali to su pitanja koja svakog čovjeka u ovoj zemlji koji je otišao u mirovinu ili koji će tek otići, itekako muče. Nekako, evo, imamo neko javno obećanje, gospođo Petrović, ovdje od gospodina Špike, da će davati sve od sebe, a mi ćemo neki mehanizam kontrole uspostavljati ovdje kroz treću dobu. Evo. Dopustite. Ja bih spomenula nešto što vjerujem da ni gospodin Špika ne zna. Kod nas mirovinski doprinos od 2002. do 2015. je pao za prvi stup za 37,8%. Kako očekujemo da nešto što smanjimo na hrani više ustaju? Normalno, već u sferi doprinosa imamo problem. Smanjili smo doprinose za 37,8%, znači smanjili smo doprinose za prvi stup
i unatrag kratkog vremena sa 20 na 15. Tih 5% smo poklonili bankama da bi nam one mogle posuđivati taj isti novac uz dobre kamate, što ste i vi rekli. A da niko na tome od ovih ljudi kojima je uzeto ne profitira. Nažalost, evo. Ali i bez našeg prava da nadziramo, jer kad smo od HANFA tražili odgovor, zašto mi ne bismo mogli sudjelovati u nadzoru nad njihovim radom, predstavnici sindikata, umirovljenika, radnika. Oni su rekli, vi niste stručni. Problema je puno. Naše vrijeme za danas je, nažalost, ograničeno. Gospodin Špika, evo, tek bi trebao preuzeti neku funkciju, koliku toliku odgovornost ako ostane samo u Saboru. Evo, predlažem i vama da u budućoj emisiji budu striktno po jednoj temi, jer teško je ovdje više reći od načine razine. Danas je bilo potrebno. Imamo rješenje za sve. Biće mi drago doći. Siromaštvo je broj jedan. Siromaštvo je broj jedan i, kažem, evo, suočit ćete se sa nizom problema. Mi ćemo biti ovdje, evo, uz gospođu Jasnu. Nećemo vas puštati na miru u to. Budite sigurni. Hvala vam lijepo što ste bili gosti u trećoj dobi. Vama puno sreće. A mi evo, još smo u malo u božićnom vremenu, pa ćemo u tom duhu vidjeti jednu priču o jednom jasličaru iz sjevera Hrvatske. Priču o njemu nam donosi, a tko drugi nego naš Martin Lukavečki. Na plećima 80-ljeća, u duši mladost. To je priča Stanka Bunića. Betlehem je u plemenšini, pod božićnim drvcem stoljetni su običaj. Gospodin Stanko izrađuje ih gotovo 50 godina. Šareni su, razigrani, poput njegove duše. Cijelo selo, koliko god kuća bila, svi da bi Betlehem takmičili se koji bi bolji i ljepši Betlehem imaju. I još jedino kao sam ja, koje to djelo malo. Inače, nema više nikad. To je zajedno. Vitalan 80-godišnjak prisjeća se dječački Božića, mladosti. Onda se išlo od hiže do hiže čestitati i odsviravati novogodišnje praznike i to. Onda su muzikanti dolazili pred kuću kad su to svirali, onda se ljudi pozivali nutra. Onda su taj Betlehem ocenivali. I ples je bio veselje, strašno veliko bilo veselje za taj Božić. Nažalost, vremena su se promijenila. Običaj je zatrli. No gospodin Stanko ne odustaje. Četiri sam dao Zagreb etnografski muzej. Jedni su išli u Francusku na izložbu. Odmah sam dobio pohvalnicu. I mislim da su bili u Kanade. U izradi Betlehema mnogo je posla, ali veseli. Rezuckanje, bojenje. Najbolje je lipovo drvo, žilovo, a mekano za obradu. S ptičekima je najveća igradija, kaže. U Betlehemu iz plemenšine puni su simbolike. Ptiček mora biti, on navešćuje slavlje, veselje kući. Gdje nema ptičeka, nema niti veselje kući. Je ptiček prvi, on daje veselje, on popijeva jutrene rane, zoru i pod večer. On je vesel i onda tako je bila obitelj onda. Za radnog je vijeka bio rudar, obavljao bravarske poslove. Bio je na 7 operacija, 36 puta na zračenju. I 80 godina se zadožive, to je malo ima koji se mora s tim povaliti. Ali samo mislim da to sve od ljubavi prema Bogu i Isusu i Mariji. Čestitari, mužikaši, Betleheme i u plemenitaškoj plemenšćini zagubljeni u vremenu. Nestalo je sjetnih priča, pravih božićnih ugođaja. A kak bi lijepo bilo da ptičeki počnu opet popevati. Nade ima. Možda priču nastavi unuk Josip. S nadom smo počeli, s nadom i završavamo. Hvala vam što ste bili s nama. Budite ponovno za tjedan dana. Lijep pozdrav. Kroz zrak pahuljice bijele tu noć pokrile su jele, a krovovi malenih kuća pod snježnim plaštem svoj snivaju san. Ja znam da ćeš ove noći u snu opet k meni doći, da ublažiš tužne mi snove, sa tobom čeznem ja.
daj ostvari moje snove, daj uzvrati ljubav svu, sreću s tobom želim dijelit, daj moj.